Prve kripto novosti ove godine, 8 dana ste čekali, 7 dana sam bio bolestan. Nakon 2017. godine možda najveća gripa me uhvatila i kad nije korona, testirali su, međutim bilo je ajme ne bi poželio, ne bi poželio svom najvećem hejteru Mirku ovakvu, ovakvu prekladu. Mi smo u 2023. godini, evo prvi video, znači nastavljamo, puno je toga, puno je novosti, krenut ćemo nekako onako soft i lagano, ležerno, vjerujem da ćemo se družiti i tokom cijele ove godine, ako pratite kripto teme, kriptovalute, tu ste dobro došli na kanalu, uvijek popratite neke novosti koje vas zanimaju, dajte neki like, pretplatite se na kanal ako još niste, možete postati i član kanala simbolično, i tako podržati razvoj ovog kanala. Tako da, hvala svima od srca. Mi ćemo sad lagano krenuti. Krenut ćemo lagano sa ovim videom. Što sam uopće propustio svih ovih dana? Pojavio se bong. Bong je eksplodirao gore u nebo. Pa su i mnogi drugi MIN projekti krenuli jako gore. I onda svi kažu, da li je to znak? Da li je znak da će se tržište maksimalno oporaviti? Jer kad je masa spremna trpati novac na šitare, novac na stranja, novac na nešto što nema apsolutno nikakvo uporište, to je najčešće znak, jednako se pokazalo i kad je bio GameStop nekada i kad je bio Dogecoin i tako dalje, ti neki indikatori da je masa spremna trpat novac na sve živo i neživo, e da onda kreće lagano nešto zelenila, malo više, tako da, da li je to taj trenutak, zaista ne znam, a ono što znam, ono što je provjerljivo je da u ovom trenutku brojka ljudi koja ima više od 10 bitcoina na svom stanju je najveća u posljednje dvije godine Ljudi kupuju, ljudi akumuliraju, ljudi koriste svaku moguću priliku da kupuju po ovim cijenama, bez obzira što mnogi vjeruju da bi možda uskoro u sljedećih par mjeseci cijena mogla ići još malo, malo, malo dolje na 14-15 tisuća, možda, možda i na 12, pa da kupe još više, još povoljnije, jer u ove godine ulazimo u taj foto finish prema halvingu, svi znaju što će se događati kasnije i svi se nadaju još malo kupiti, dokupiti po povoljnim cijenama. Međutim, kupuju ljudi po svim živim cijenama. E sada, postavlja se pitanje, da li je Huobi u problemu? Da li je Huobi u problemu? Evo u 24 sata 60 milijuna dolara je povučeno sa mjenjačnice Justin Sun je uplatio odmah 100 milijuna dolara svog novca u, sta u stablu u stablecoinima unutra uh, kažu da je sve u redu, međutim ljudi više ne žele riskirati, ljudi sa hobija kažu povuću ja svoj novac sa hobija na neku drugu minjašnicu pa nek se oni spašavaju, ako se spase super, ako nema problema još bolje, ako su u problemu neka ih riješe. Jednostavno ljudi ne žele biti dio bilo čega gdje nešto smrdi, gdje je nešto sumnjivo, gdje se nešto događa. Niko ih ne prisiljava da drže novac na menjašnici, u ostalom kripto je nije zamišljen da bi se novac držao na menjašnici, nego da ga držite na svom voletu i jednostavno ljudi su počeli sklanjati novac sa hobija. Kažu da je nakon fada koji je išao u smjeru binance da sada meta ide na čelo hobiju, da su njima stavili metu pa da će njih malo sada gaziti. Međutim, pa malo kripto.com, pa malo ovaj, pa malo onaj i jednostavno kako ljudi sjede na drugu menjažnicu, povlače stotine, stotine milijuna dolara i jednostavno zarađuju novac na fiju. Jer vi plaćate fi na mnogim minjačnicama i kad stavljate novac i kad povlačite novac. Tako da možda je to neka i njihova igra jednostavno da zarade milione dolara čiste love kroz fi, posiju malo straha, ljudi kažu idem ja prebaciti sredstva, on prebaci s jedne na drugu, pa s druge na treću, s treće na četvrtu i tako to sve ide u krug. Idemo mi dalje, jako zanimljiv podatak. Znači, 38.597 kriptobankomata je postavljeno diljem svijeta do ovog trenutka, a Australija je prestigla El Salvador po broju postavljenih kriptobankomata, a mi idemo malo do Indonezije. Indonezija, oni idu u pokretanje prve nacionalne kriptomjenjašnice. Znači država će imati svoju kriptomjenjašnicu, država će zarađivati od FIA, a ne privatnici, ne poduzetnici. Idemo dalje, BitHump, znači BitHump kriptomjenjašnica, Mr. Mark Mo, on je najveći dioničar ove kompanije koja posjeduje dionice ove mjenjačnice pronađen je mrtav. Hm, zanimljivo. Onda idemo dalje. Aha, imamo jednu dezinformaciju vezanu za kriptomat mjenjačnicu Kad smo već kod mjenjačnica pojavila se negdje neka priča, neko je napisao, pa je neko komentirao i tako dalje, da je 20 i nešto eura trošak kad se šalje SEPA transfer sa banke na kriptomat. Nije istina, znači totalna dezinformacija, da li se radi o zlobnoj osobi koja želi posijati neku lošu informaciju pa da uzdigne neku drugu mjenjačnicu ili tako dalje, nije istina uopće koliki god izloz, iznos da šaljete sa vaše banke na kriptomat a, preko SEPA transfera, trošak je jedan jedini euro. Proces traje 2 do tri dana, međutim, trošak je jedan jedini euro. I to je to. Tako da čisto da znate, Robert Kiyosaki je kupio još bitcoina, to je isto vijest ovih dana koja je kružila. Čisto da znate, nisam ja imao vremena raditi onaj svoj pravi kvalitetni research jer sam bio mrtav, bolestan, tako da ovo je onako samo na brzinu, na brzinu za vas. Jako dobra rasprava na Redditu jedna. E, složili su se ljudi da u ovoj godini koji je ispred nas da treba izbjegavati sve projekte koji daju na staking 10, 12, 13, 15, 17%. Kažu, povijest je pokazala, svi ti projekte su bili utopija, svi su bili prevara, svi su bili muljaže od uh, lune pa dalje. Kad vam netko nudi 15-20% na staking, kaže bježi. Tako da ajde ja ću se toga držit, držati u ovoj godini. Idemo mi dalje, Donald Trump NFT u 14 dana 80% vrijednosti su izgubili. NFT-evi. Da, da. Jeste li znali ovo? Kako kupiti Bitcoin? Pojam kako kupiti Bitcoin Najviše se pretražuje u Nigeriji, Kamerunu i Gani. A pojam Bitcoin halving, Bitcoin halving nas čeka znači iduće godine, najviše se pretražuje u Švicarskoj, Nizuzemskoj, Sloveniji, znači naši susjedi, Estoniji i Austriji. Bitcoin halving. Nevjerojatno. Idemo dalje. 3,7 milijardi dolara je ukradeno prošle godine u kripto prevarama. 3,7 milijardi. Sad je neko napravio tamo i account e, Crypto Insider lažni, pa sad oni, oni, ljudima objašnjavaju kao kako prepoznati lažni account. E, bilo tu u prošle godine dosta situacija i da je bilo lažnih accounta i na kripto teme i na Jure Karamarko na Instagramu i tako dalje. Međutim, ja bi na drugačiji način to ljudima prezentirao. Vama svima novima u kripto svijetu. Nije važno kako prepoznati lažni account na Telegramu, na TikToku, bilo gdje. Ajmo se držati drugog pravila. Svaki put kad vam netko pošalje poruku prvi, blokirajte ga i gotovo. Bez obzira da li se on zove Jure Karamarko, Pero, Perić, Crypto Insider ili bilo tko, sve to pravilo, ljudi koji rade ovaj posao koji radim ja, koji rade mnogi drugi, nikad ne šaljemo poruku nikome. I ako vam netko pošalje poruku, to je prvi znak da to nisam ja, jer ja ne šaljem poruke, znači blokirajte ga isti tren. I onda nema one rasprave kako mu izgleda ikonica, kako mu izgleda naziv, da li je to taj pravi naziv, da li je to taj pa da bi ja s njim komunicirao. To nije taj jer ti nemaš što s njim komunicirati jer on ne komunicira s nikim. Tako da, Nažalost, mnogi su sad e, zakačili se e, na to Crypto Insider, nekoliko lažnih profila je bilo, pa su iskužili, pa dok ljudi skuže. Uvijek je, uvijek je, ta bojazan da netko nasjedne, da nekoga uspiju prevariti, da neko nekom pošalje kriptovalute i tako dalje. Kad god dobijete poruku od bilo kojeg balkanskog youtubera, a da vam je on poslao prvi, znači to nije on. To je fake, blokirajte isti tren, nemojte niti odgovarati, samo blokirajte i idemo dalje. Ovo će biti jako zanimljiva godina, svakako puno projekata ispred nas, puno projekata, mojih projekata, puno projekata koje ćemo pratiti. Biti će tu svega, eto od srca samo sam htio pozdraviti u ovom prvom videu ove godine, malo da prođemo neke temice, a mi se vidimo uskoro već u idućem videu.